Mi uopće nemam pojma, ti su na rupa je na rupa. Možda da se ja okreni. Ne znam, ne možeš okreni. Šta? Okreni se. Jel da bolje? E, znaš na šta me ovo, dok ovo snima, asocira? Na ono vještcu iz Blaira, jeboj. Evo, kreći se on. Ne znam gdje ću doći, čovječ. Možda sam sad i blizu ceste, ali kad ne znam. E, evo, ovdje se okreće. Vodi, kreći. Neka iđe, nevam. Gdje ćeš jebote, on? Možda iziđe. E, ima... Ajde. Šta će biti zanimljivo? Šta? Ako nas nešto dogodi na ovoj cesti, ja. Ovdje imamo snimljeno. Evo, kreći se. A ja mislim da treba izići na onih put. Ti što izać opet? Samo bliže je tamo selo. A ozbiljno. Koje je selo? Kako ćeš izaći u mraku? Kojim se? Pa ne, nema pojma ti smo. Još jedan sad policija zaustavi da smo negdje na granici. Šta ćete? Stane, svjetla. Nešto postoje, nešto negdje smo izašli. Negdje smo izašli. Na crkvi.